No, vate, ima u nijednoj zemlji na svijetu nije optužba ako neko kaže da imate svoju bandu. Pa u Hrvatskoj svako ima svoju bandu, i poduzetnici, i policajci, i vojnici, i veterani, i doktori, i političari. U Hrvatskoj ako vas neko optuži da imate svoju bandu, to nije optužba jer svako ima svoju bandu. Svi utjecajni ljudi imaju svoju bandu s kojom zarađuju. Kao drugo, hrvatska vlast razmišlja o progonu motorističkih bandi, a hrvatska policija ima najveću takvu i vojska, oni voze najviše motocikala, imaju vojnici i policajci. A što se tiče stranih motorističkih bandi, čuo sam da pretežno zaobilaze Hrvatsku jer Hrvati kradu puno vozila, svake godine kradu i aute i motocikle. Mnoge ukradene aute i motocikle nikad ne pronađu. Hrvati godišnje ukradu toliko vozila da čak i strane motorističke bande zaobilaze Hrvatsku. A ni jednoj strane motorističkoj bandi u Hrvatskoj nisu nikad našli ništa ilegalno. Našli su im samo malo trave u džepovima kad su bili na nekom koncertu u Slavoniji, ništa drugo. Znači, Hrvati su ono banda najveća, a optužuju neke druge bez razloga.